taj unesrećeni 1 i unesrećeni 2. Odredit će si pratioca jedne i druge. Samo ja se javim. Ući ćemo posljednji Ispumpa je, ima ispumpa. Evo Vuk. Bravo Šurmić, 80 svijet. Može, gasi malo. To je kod kamera. Da ne gubimo vrijeme. Znači, lavinski primopredajnik. Možemo krenuti? Mi ćemo... Termometar. Evo, metnut ćemo termometar. Bilježi se tvrdoće snijega. Dakle, ovdje je milimetarska ploča. Dakle, to nam je cilj da proučimo dio koji hoćemo se penjati, skijati ili već nešto raditi. Tvrdo. Ovdje je mekše malo. Ova dva sloja su jako tvrda, ovaj je već mekši, vidite. Sad probamo napraviti test s lopatom na snik. Tuče se 10 puta ovako. Da se ovdje napuni 4,5 kg. Dakle, to je vaga. Možemo se izvagati. Sa 10 cm, 4,5 kg. Onda bacam sa 20, sa 30. Dakle, to ja mogu napraviti koji sam slabašan, a drugi koji je jak isto to može napraviti da je sila ova ista. Znači nisam samo ja, nego u suradnji s njima, konstantno na telefonu i na kraju sam i završio u tom gospođu zapravo u krasnom primjeru. I dečki, hvala vam puno i svaki čast zaslužni se za sve ovog skupa. Ipak da ih spomenemo, Robija, Lukija, Hrvoja, koji su se tam trudili, kuhali, kupovali, letali okolo. Ja mislim da je klopa bila odlična i da nismo bili niti gladni, ni žedni. Ovo naše područje je stvarno ogromno. U zimskim mjesecima smo praktički pola godine, 5-6 mjeseci. Tako da vidjeli smo da je to i tehnički zahtjevno i fizički iscrpljujuće i da su tu bitne, stvarno bitno vrijeme.